Treći sajam namještaja ostaće upamćen po nekoliko detalja. Najveći broj proizvođača namještaja i prvi puta tri izlagača iz pratećeg sektora. Također u sklopu sajma županija se potpisivanjem ugovora s tvrtkom Euroinspekt Drvokontrola obvezala sufinancirati domaćim proizvođačima namještaja ispitivanje kvalitete u iznosu od čak 75%. Jedno je sigurno, odluka da se sajam proizvođača namještaja održi i nastavi bila je dobra, tvrde iz organizacijskog odbora. Jer smo predstavili naše izlagače, jer smo našim izlagačima omogućili direktan kontakt sa našim sugrađanima, sa kupcima. S druge strane smo naše sugrađane uvjerili u postojanje ovakve vrste proizvodnje na našoj županiji i u kvalitetu te proizvodnje. I jer smo kroz potpis ugovora sa drvoinspektorom, Euroinspekt Drvokontrola, učinili jedan iskorak u i brendiranju i zaštiti naših proizvođača u smislu njihove konkurentnosti kroz certificiranje njihovih proizvoda, gdje županija sa 75% sufinancira certificiranje u odnosu na kvalitetu njihovih proizvoda. Kod nas su oni opstali bez obzira na sve poteškoće koje oni prolaze kroz ovo teško poslovanje. Moram reći da neki od naših proizvođača opskrbljuju i velike lance takve drvne industrije koje su ovdje došli i na neki način su se uklopili, našli su svoje interesi u takvim situacijama, makar smo se mi iskreno bojali i nismo baš sretni što nam dolaze neki veliki lanci, jer smo uvijek pokušali očuvati našu proizvodnju, jer to su uglavnom obiteljska proizvođača, obiteljska proizvodnja, tako da u stvari od jednog proizvođača imamo više struke efekte. Osim općenitog zadovoljstva organizatora, sudionika i posjetitelja sajma, prvi puta radilo se i sustavnije istraživanje o efektima ove gospodarsko-izložbene manifestacije. Ankete izlagača i posjetitelja obrađene su i predstavljene na konferenciji za novinare, a podaci govore sljedeće. Velikoj većini izlagača isplatilo se doći na sajam. Pokazuje to odgovor na pitanje smatrate li opravdanim organizaciju sajma u odnosu na ostvarenu korist za tvrtku. 24 je dakle reklo da ima korist od sajma, jedan da nema, tako da je to gotovo 100% svi smatraju da ima određenu korist kroz prodaju, narudžbu, poslovne razgovore i slično. Izlagači su ocjenjivali tehničku organizaciju od strane organizatora i suorganizatora. Potpuno uglavnom zadovoljni 80% izlagača, dakle njih 20, znači tiče te suradnje sa organizatorom i suorganizatorom, i djelomično zadovoljno 20, evo nijedan nije da je apsolutno bio nezadovoljan, znači sa tom dakle organizacijom od strane organizatora i suorganizatora, što smatramo da je ovo dobar postupak, naravno svako doživljava iz svog aspekta. Također svi su rekli da će zbog sudjelovanja na sajmu ostvariti određenu poslovnu korist. 4 izlagača na sajmu su prodali svoje proizvode, njih 8 zaprimilo je konkretnu narudžbu, a poslovne razgovore očekuje njih 12. Na kraju organizacija ovog sajma školskom terminologijom gledano ovako je ocijenjena. Evo, dobili smo 8 petica, 14 četvorki, 3 trojke. Evo, dvojku jedinicu nije dao ni jedan izlagač. Smatram da je to u redu. Kad smo to isponderirali, evo, dobili smo jako prosječnu ocjenu izlagača u cjelokupnoj organizaciji sajma, ono iznosi 4,2. Znači, jaka četvorka. Jakoj četvorki od izlagača treba dodati i 4,5 od posjetitelja, jer ih je većina, čak 54% anketiranih, dalo peticu za cjelokupnu organizaciju sajma. Ja smatram zajedno s mojim suradnicima da je sajam opravdao svoju svrhu i da ćemo i sljedeće godine naravno organizirati ovakav jedan sajam. A sve one primjedbe izlagača i posjetitelja organizatorima će poslužiti za poboljšanja kod organizacije budućeg sajma.